Tom Cowry Channel predstavlja. Dobar dan, ja sam Đuro Strovođa, poznatiji kao Bear Grylls. Ja sam onaj što preživljava u divljini. Dolazim iz 2050. godine gdje je upravo konstruiran vremeplov, pa sam odlučio otići u najveću moguću divljinu, prošlost. Došao sam u godinu 2011. jer se te godine u mom životu dogodila fatalna pogreška. Ovaj dan što gledate odigrao se davno u mojoj prošlosti, na sutrašnji dan 16. travnja. Bio sam pijan ko životinja, ponašao sam se ko životinja, osjećao sam se kao životinja. U tragovima se prisjećam događaja koji su se odigrali toga dana. Čini mi se da sam došao pijan u dom i zbog toga bio izbačen. Tamo sam radio gluposti. Sjećam se da me jako boljela noga. Mislim da me udario automobil. Bilo kako bilo, dosadilo mi je hranjenje crvima, drvima, mrtvim zmijama i mirisnim štakorima zato što nisam uspio završiti školovanje. Moram podhitno promijeniti svoj tijek života. No prvo moram ući u učenički dom. U budućnosti je zbog globalnog zagrijavanja prosječna temperatura oko 90 stupnjeva Celzija. Ja sam znao da je u prošlosti veoma hladno pa sam se dobro obukao. No moj snimatelj je oskudno odjeven. Zato moramo što prije ući kako ne bi došlo do pothlađivanja slijepog crijeva. Ovdje je ekstremnih 8 stupnjeva Celzijevih, baš kao u frižideru. Svojim univerzalnim ključem ušao sam u dom. Ajme, zaboravio sam Alcofix Billboard drink. To je posebno sredstvo iz budućnosti koje će mi trebati da popravim svoju prošlost. Vratio sam se, sada je večer. Moram se prilagoditi uvjetima gdje sam došao i zato u svojoj torbi imam sve potrebne alate. Sjećam se da je u ovo vrijeme bio modern Facebook. Zbog toga sam ponio ovaj zastarjeli aparat kojim ću osvježiti svoj Facebook status. Avić lajkala mi je sliku sa jučerašnje zabave. Idem sada napisati što mi je na umu. No sada moram ići dalje na posao. Sjećam se ovih fotografija, na njima su domska djeca. Budući da je pao mrak, podhitno moram pronaći mjesto gdje ću se sakriti od noćnog pazitelja. Što je u ovoj prostoriji? Sjećam se, ovdje učenici provode slobodno vrijeme. Ovaj ormar može poslužiti kao savršeno sklonište. U njemu bih mogao prespavati noć. Tu me nitko neće pronaći. Ne znam zašto se snimatelj ne sakriva. Što on misli? Da je nevidljiv? Ovdje ćemo provesti noć. Jutro je. Moj snimatelj cijelu noć snima unutrašnjost ormara kako bi ujutro ulovio ovaj dobar kadar. Sada moramo otići u moju sobu kako bih zamijenio svoju kopiju iz prošlosti koja bi trebala biti na učenju. Ajme meni, skliski pot. Ne, čistačica. Ja sam u blatnim patikama. Možda neće primijetiti. Malo sutra. Ali imam rješenje i za to. U svakom WC-u raste biljka papučarka na kojoj rastu domske papuče. Pokušat ću je pronaći i nabrati par papuča. Pogledajte, prave ženske papuče. Stavit ću ih na noge i pokušati proći pokraj čistačice. Nadam se da me neće ružno gledati. Čistačica se ne obazire. Sada idem prema svojoj sobi. Ovo su prekidači iz prošlosti kojima se gasilo svjetlo. Ja ću ugasiti ovo svjetlo jer u budućnosti nedostaje električne energije.
Ajme meni, pogrešno je spojen. Bolje da to ponovno upalimo. Već je počelo učenje, a moja kopija se negdje opija ko stoka. Zato ga moram otići zamijeniti na učenju kako mi odgajatelj ne bi dao minus. Sjećam se ovog dijela doma. Ovo je moja stara soba. Sada ću sjesti za stol i glumiti da učim povijest. Nadam se da neću biti sumnjiv. Dolazi odgajatelj. Dobar dan. Dobar dan. Svi smo tu. Jesmo. Jesmo. Učite? Je. Pita nas Ako da li ili- učimo. Mi odgovaramo pozitivno. Zašto nas tako čudno gleda? Ženja. Opasnost je prošla. Usput, kada tražim svoju kopiju, upoznat ću vas sa ovom divljinom. Sada sam došao na prvi kat. Ako me sjećanje dobro služi, ovdje negdje nalazi se zbornica. Tamo se okupljaju svi odgajatelji. Oni piju kavu i raspravljaju o nama. Ajme meni, žene! Na ova bića sam gotovo zaboravio, jer nam u budućnosti kuhaju roboti. Siguran sam da idu u kuhinju, ali ja osjećam miris ove domske hrane, pa više nisam gladan. Zato ću vam pokazati bend u kojem sam svirao u slobodno vrijeme. Svirao sam gitaru, bas gitaru, harfu, orgulju, bubnjeve, gajde, violinu, triangl, didgeridoo, Koga? didgeridoo, saksofon, fagot, flautu, piccolo flautu, dirigenta, rog, tubu, metalofon, silofon, solo, klarinet, bas klarinet, gitaru sa 6 žica, gitaru sa 12 žica, gitaru bez žica, povisilicu, čembalo, violončelo, staccato, gong, glasovi, klavijature i harmonike, i mandolinu, i banjo. Najbolje da vam pokažem svoje umijeće svite. Očekujem da će moja kopija ubrzo doći pijana u dom. Zato sam ponio alat da ga onesposobim. Evo me, ulazim pijan u dom. Moram ga što prije onesposobiti da nitko ne primijeti. Ne mogu vjerovati da sam se tako ponašao. Kako sam nesposoban. Evo ti na pijandru. Sada ću ga odvesti na privatno kako bi mogao upotrijebiti Alkofist Billboard Drink, lijek iz budućnosti koji u trenu izlječuje sve simptome alkoholiziranosti. Pošpricat ću ga po očima. Evo, moj zadatak je izvršen. Moja budućnost je promijenjena. Sada mi preostaje da izađem iz ove divljine, vratim se u budućnost i otkrijem svoj novi posao. A vi se pozabavite svojom sadašnjosti, jer znate, vremeplovi ne postoje. Ovo je samo film. A budu se vratili po mene, ili?